U nedjelju 6. novembra 2022. godine prije podne namaza u centralnoj novopazarskoj Arab džamiji sandžački imami na čelu sa predsjednikom Mešijata islamske zajednice muftijom dr. Mevlud Efendijom Dudićem, muftijama i glavnim imamima proučili su hatmu Kur'ana za dušu rahmetli muftije akademika Muamer Efendiju Zukorlića. Nakon hatma dove, prisutnima se obratio muftija Dudić koji je između ostalo kazao da se svaki dan i svaku noć rezultati muftinog rada vide i da mi kao vjernici to prepoznajemo. Ja svjedočim i vjerujem da je rahmetli muftija danas srećan ako Bog da, jer je posijao mnogo. Nešto rodi, odmah čim se posije, nešto za godinu dana, a nešto za nekoliko godina. I tragovi njegova boravka na dunjaluku su primjetni baš na svakome mjestu. Ali baš na svakome mjestu. Gdje god zagrebeš, vidjet ćeš da je tu rahmeti muftija Muamer Efendija Zukorlić. Džamije, mektebi, vakufska imovina, medrese, fakulteti, univerziteti, i sve drugo, baš onako kako je vjerovao. A braću i sestre, svi ljudi vjeruju. Nema ljudi koji ne vjeruju, svi vjeruju. Ali neki imaju i povjerenja, ono što je Allah naredio. Neki nemaju povjerenja. I tu je razlika između vjernika i onih koji nisu baš pravi vjernici. On je čvrsto povjerenje imao u Božju odredbu i u Božje određenje. Vjerovao je da na dunjaluk živimo onoliko koliko Allah odredi. I često puta bi citirao kuranski ajet La yastahiruna sa'a wa la yastaqdimun. Smrtni čas se ne može ni pomjeriti ni kasnije ni ranije. To je davno određeno i samo će biti onog momenta kada Allah odredi. On će zauvijek, poruka je sa skupa, ostati velikan našeg vremena.